Civilno društvo, pa kao oni delaju, čim se oni bave? Civilno društvo smo svi mi, građani i građanke koji se organiziramo da svima u društvu bude bolje. Brzo prepoznajemo društvene probleme, tražimo i nudimo rješenja, u tome smo fleksibilniji i kreativniji od državnih institucija. Civilno društvo osiguralo je skupe lijekove teško oboljeloj djeci preko HZZO-a. Osiguralo je očevima prisustvo na porodu i korištenje roditeljskog dopusta samo za očeve. Osiguralo je dodatno obrazovanje za djecu koja nemaju u školama sve što im treba, a mladima kulturne sadržaje. Dobilo je sudske postupke protiv banaka radi nepoštenih kredita u švicarskim francima. A kaj sad dalje? U budućnosti ćemo težiti smanjenju siromaštva, nasilja, društvenih podjela i razlika, očuvanju ljudskih vrijednosti i ljudskih prava. Svojim ćemo radom utjecati na cijelo društvo, mijenjajući ga nabolje.